Zašto volim ovaj grad? Zašto volim ovaj grad? Zašto volim Vinkovce? Zašto volim ovaj grad? Zašto volim Vinkovce? Zašto volim Vinkovce? Uvijek mi je lijepo vidjeti ravnicu. U zadnje vrijeme vozim slabo auto, tako da mi je ravnica sad još puno draža. Svaki čovjek treba svoj izvor, a Vinkovci su izvor svih mojih stvaranja, snova i lica. Slavonija općenito, ali Vinkovci pogotovo su za mene jedan nepresušan izvor inspiracije za moj kreativan rad i stvaralaštvo. Vinkovce volim zbog topline ljudi koji žive ovdje. Vinkovci su takav grad da ih doslovno možeš prehodati u jednom danu, a opet nudi sve što jedan grad treba imati. Zbog glazbe koja je nastajala u ovom gradu, koja je utjecala na formiranje mene kao čovjeka i kao glazbenika. Volim zato što smo si svi domaći i svi smo jedni drugima od pomoći. Tu su moji prijatelji, to je moja obitelj. Ovo je za mene dolina našeg sna, jer tu smo se na Bosutu poljubili. A njegove ulice, moja najdraža pozornica. Vinkovci su izvor, a nadam se i budućnost. I sve što volim je ovdje, ljudi, mjesta, običaj i ponos Slavonske. Zašto volim Vinkovce? Zato što su vinkovački tereni moja snaga i oslonac.